Dakle, čuo sam se sa prijateljima u Ukrajini, čuo sam se sa kolegama i kolegicama iz Vrhovne Rade, čuo sam se naravno i sa bivšim veleposlanikom Ukrajine, hrvatskom gospodinom Lovčevkom. Nažalost, situacija nije dobra, kao što ste mogli čitati prije, Rusi vladaju zračnim prostorom Ukrajine. Dok mi sada razgovaramo, ruske snage ulaze u Kijev, vode se ulične borbe, novinari napuštaju Kijev. Dakle, situacija je zaista strašna. Što se tiče Europe, tu smo prilično jedinstveni, barem parlamentarci u osobi ovakvog čina, jer ovo je bespresedanski čin. Ovo je, da se poslužimo onim čuvenim govorom Roosevelta, dan koji će živjeti u sramotnom sjećanju, to je govor koji je održao nakon napada na Pearl Harbor, to će sigurno jučerašnji datum biti u povijesti. To je datum kada je Ruska federacija odlučila uzdrmati temelje svjetskog, ekonomskog, političkog i svakog drugog poretka, kako poznamo nakon drugog svjetskog rata, invazijom na jednu slobodnu zemlju. Izbjeglički val je već krenuo. Razgovarao sam sa kolegama iz Moldove. Do jutros, ta se brojka vjerovatno već mijenjala, je nekih 4000 ljudi prešlo granicu između Ukrajine i Moldove, očekuju još više. Vlasti tamo reagiraju, postavile su i za prvu ruku naselja u kojoj bi smještala, odnosno šatorska naselja u kojoj bi smještala izbjeglice i prognanike, ali i ostatak Europe se treba pripremiti na taj val, uključujući i Hrvatsku. Što znači ova deklaracija koja će biti donesena prema Saboru još jednoglasno u Hrvatskom saboru? Je li to samo deklarativno i koliko je ona važna za nas? Prije svega, jako mi je drago što konsenzualno donosimo ovu deklaraciju i dozvolite mi da još jedan put kažem, kao što sam rekao i za saborskom govornicom, ovo nije deklaracija usmjerena protiv ruskog naroda, nego režima koji tjera ruski narod u jedan ovakav agresorski rat. Ja sebe osobno smatram rusofilom, obožavam rusku književnost, kulturu, umjetnost, ali nikad nisam i ne mogu se složiti sa režimom Putina koji napada jednu zemlju koja bi trebala biti slobodna i neovisna. S druge strane, puno me građana pitalo, ali kakve koristi od deklaracije, kome će ona pomoći? Mislim, i sad ću tu povući paralelu, ipak sam ja povjesničar, sa 91. da je Hrvatska imala ovoliku političku podršku i ovoliko deklaracija u parlamentima diljem Europe i svijeta, možda ne bi bilo Oluje, možda bi rat puno prije završio. Mislim da je jako bitno, posebno vodeći se našim iskustvima, stati na pravu stranu povijesti, baš u obrani slobode, demokracije i međunarodnog prava. To je minimalno što možemo učiniti. To ćemo vidjeti. Dakle, mislim da je prerano špekulirati. Vidjet ćemo u narednih nekoliko dana što će se događati. Koliko sam čuo, ruske kompanije su najavile da od 1. ili od 2. ožujka nastavljaju sa letovima, tako da je za očekivati da ćemo vjerovatno do tih datuma biti pametni. Poučeni nekim dosadašnjim iskustvima, sve je moguće. Dakle, imali ste jedan scenarij u Gruziji, jedan drugi je u Ukrajini. Koja je to geopolitičke stilnice i odnose Rusija želi prisvojiti, to ćemo tek vidjeti. Moguće je da se i zemlja podijeli, no Ukrajina je već dugo destabilizirana zemlja, tako da ova invazija po meni nema veze s tim, nego sa čisto nekim teritorijalnim pretenzijama.